Pozdrav ekipa, ja sam Tomislav i dobrodošli u moj podcast Priče iz Hrvatske. Priča o maraskinu započinje u Zadru. Receptura ovog autentičnog dalmatinskog likera prvi put je osmišljena i zapisana u zadarskom dominikanskom samostanu u 16. stoljeću. Prvotno, ovaj plemeniti liker nije bio predviđen kao piće za opuštanje i uživanje, već kao lijek. Ljekarnici samostana koji su ga istvorili dali su mu ime zanimljiva naziva Ros solis, u prijevodu sunčana rosa ili skraćeno rosolj. Kasnije je nazvan popularno maraskino, budući da se dobiva iz plodova dalmatinske višnje maraske i lišća njezinih mladih grančica. U 18. stoljeću razvojem industrijske proizvodnje likera maraskino je krenuo u svijet i morskim putevima doplovio u sve važnije europske luke i metropole, da bi se kasnije proširio na obe Amerike pa sve do daleke Australije. Veoma brzo postao je prihvaćen i omiljen. Jedni od najzaslužnijih ljudi koji su proslavili zadarski maraskino su Girolamo Luxardo, Romano Vlahov te Francesco Drioli, koji uvodi posebnu tehniku ručnog pletenja boca koja se zadržala u izvornom obliku do danas, te sačinjava poseban vizualni identitet. Na području Republike Hrvatske tradiciju proizvodnje ovog pića nastavila je zadarska tvornica Maraska, dok tvornica Luxardo i dan danas postoji i proizvodi na području susjedne nam Italije. Prije II. Svjetskog rata proizvode se čak 33 vrste od različitih proizvođača. Po gradskim kavanama tog vremena maraskino se pije i nudi u bezbroj kombinacija. Također oplemenjuje i okuse sladoleda, slastica i voćnih kupova. Ovaj liker osvojio je i jednog od najvećih osvajača 19. stoljeća, Napoleona Bonapartea, koji je u njemu osobito uživao nakon ručka ili večere. Obožavali su ga i francuski kraljevi Louis XVIII, Karlo X i Louis Philippe, te ruski car Nikolaj I. Britanski kralj George IV slao je svoje ratne brodove po stotine sanduka maraskina za kraljevski dvor u Londonu. Princ od Velsa, koji je kasnije postao kralj George V, jednom prilikom bio je na proputovanju kroz Zadar i tom je prigodom osobno posjetio zadarsku tvornicu likera i napravio narudžbu za veliku količinu boca ovog glasovitog specijaliteta. Engleskoj kraljici Viktoriji ovaj eliksir također nije bio mrzak. Možemo reći da je ovo samo jedan mali dio povijesnih putovanja i lutanja ovog likera. Tijekom svojih 5 stoljeća maraskino je bio i ostao omiljeno piće mnogih. Pili su ga svjetski ljubavnici poput Kazanove, vojskovođe poput Napoleona, filmski i književni klasici poput Hitchcocka i Baudelaira, svjetski glumci i pjevači. Pili su ga i gosti na prvoj i nažalost posljednjoj plovidbi legendarnog broda Titanic. Važno je napomenuti da se ovaj božji liker kao nekada, pa tako i danas, koristi prilikom rada u gastronomiji, barovima, restoranima te kuhinji. Koriste ga i vole mnoga naša domaćinstva. Također je neizostavan sastojak mnogih barskih mješavina te poznatih koktela diljem planete. Pa nema druge nego se osvježiti, opustiti i probati jedan od njih. Živjeli i uzdravlje! Dragi ljudi, nadam se da ste se zabavili i naučili nešto novo slušajući moj podcast. Želim vam svako dobro, veseli i zdravi bili i do slušanja.